jedna zanimljiva vježbica kroz GMO, bas i solo. Logično, najbolja moguća vježba, dvije oktave naprijed, nazad, s obe ruke istovremeno. Ali evo, za vas koji ste onako ljubitelj više sviranja nego ovoga teoretskog, slušaj ovako. Da, napravio sam orgulje koje mi onako baš cakum pakum lijepo rade. Ja zadovoljan, znači na slabiji potisak, na jači, kao vrti onaj rotor, jel? Znači baš super. To je to, ćao.